Bili smo i u Lukavcu sinoć oko ponoći kada je vozač Alfa Romea bježeći od policije izazvao saobraćajnu nesreću. Nakon nesreće vozač je istrčao iz automobila i ponovno se dao u bijeg. Međutim, interventna patrola policijske stanice Lukavac sustigla ga je i uhapsila. Pogledajte priču. Interventna patrola policijske stanice Lukavac obilazi grad. Primjećuje Alfa Romeo koji stoji na cesti. Izlaze provjeriti je li sve u redu. Primijetivši policiju, vozač automobila se udaljava. Patrola ide za njim. Iako je cesta poledila, automobil se velikom brzinom udaljava i na prvoj raskrsnici udara u drugi automobil. Iz automobila izlazi vozač i bježi. Gdje ode? Dovode ga na mjesto nesreće. Vozač policije izjavljuje da je bježao jer nema položen vozački ispit. Šta je alkohol uzmao? Nisam uzmao ništa. Čiji auto? Moje. To je? Je li ono registrovan? Da. Ima jedno gori onaj... Ima onoga, kak se zove. Ovo nemaš položen? Da, nema. Jo, jesam, majmur. Imaš slučajno, šta u vozuću, ne treba imati? Nema. Oružje? Nema. Narkotici? Slobodno provjeri. Jedimo. Udar me tom baterijom. Nema. Nećemo. Na svu sreću, niko nije povrijeđen. Nisi ništa alkohol uzmo. Nisi, Logan, slobodno to. Ko je s tobom? Evo ga tamo, svi kod kolege. Odakle? Odavde. Iz Lukavca. Vozača privode u policijske prostorije. Evo, izvršimo alkotest prvo, pa ćemo... Alkotest spreman za mjerenje, uzmite dosta zraka i pušite sve dok više aparat. Hajde polako. Dobro. Evo, nema ništa. Nadležnom sudu će protiv vozača biti podnesena prekršajna prijava.